Dobrodošla u meditaciju čija je namjera integracija mira, povjerenja u sebe i život i ponovne spoznaje svoje unutarnje snage. Zatvori oči, udobno se smjesti. I idemo polako udahnuti kroz nos i izdahnuti kroz usta. Udah i izdah. Još jedan duboki udah i spori izdah. I dok tako dišeš, dopuštaš da sve što više ne treba biti s tobom ode s izdahom. Sve misli, sve emocije, sve težine sa tvoga tijela. Sva trebanja, sva moranja, svi strahovi, svi košmari. Dišeš normalno, a opet osjećaš kako dišeš malo dublje i kako se pluća šire malo više. U tom trenutku osjećaš i kako se tvoje tijelo polako opušta. Ramena se spuštaju, čelo omekšava, čelju se opušta, dah postaje mirniji, a ti postaješ prisutnija u ovom trenutku u svome tijelu. Svjesna si da ne trebaš nigdje drugdje biti, ništa drugo raditi i o ničem drugom misliti, nego si samo dozvoliti da budeš, da se opustiš i da o ničem ne razmišljaš. I dok tako dišeš, dok ti je udobno, postaješ sve mirnija, prisutnija i osjećaš gdje te tijelo zove, gdje možda postoji još nekakva težina, neki grč, neka bol. I otpuštaš, svjesno si kažeš neka to ode i osjećaš kako i taj dio tijela postaje mekši, laganiji. Usmjeravaš pažnju na stopala. Sada zamisli, osjeti, vidi, pomiriši kako iz njih rastu tople, zlatne niti koje te povezuju sa zemljom. Osjećaš podršku. Sigurna si. Nošena si. Osjećaš te zlatne niti i osjećaš snagu. Osjećaš se živom, a istovremeno potpuno mirnom. Sigurna si. I polako pomičeš pažnju od stopala prema gore. Kroz noge, zdjelicu, trbuh. Svakim udahom osjećaš sve više topline i stabilnosti koja se širi tvojim tijelom. Kao da zlatne niti su sada posvuda. Kao da su obgrlile tvoje noge, tvoju zdjelicu, tvoj trbuh. U području srca sada vidiš jedno nježno svjetlo. To je tvoj unutarnji centar koji svakim dahom postaje jači, topliji i prisutniji. I zlatne niti su na tvojim rukama sada, ramenima, vratu, glavi. Tvoja kosa je sada cijela sazdana od zlatnih niti. Osjećaš se sigurno, stabilno, mirno, a živo. I svakim udahom i izdahom osjećaš kako sve jače sjajiš. I dok tako sjajiš, prisjećaš se trenutka u kojem si bila hrabra. To može biti mala stvar, ali i neka velika. I kako si tada izabrala vjerovati sebi,
kako koliko god se činilo nemoguće, zastrašujuće, našla si način. Našla si način da tu situaciju pobjediš. Našla si u sebi snagu. Našla si vještine. I to je prošlo uspješno. I sada si tu. Koji je to bio dobar osjećaj, pobijediti situaciju za koju si mislila da nikad nećeš moći. Udahni taj osjećaj snage. Udahni taj dokaz iz prošlosti da sve što je sada ili što će biti ćeš riješiti jednako uspješno. Prije ili kasnije, sama ili uz pomoć, ali znaš da hoćeš. I da što god se dogodilo, uvijek ćeš na kraju uspjeti. Udahni taj osjećaj snage, taj osjećaj sigurnosti. I tvoje srce, ono koje je svjetlilo malo prije, pogledaj sad koliko jače svijetli. Ono zna put. I ponavljaj sa mnom, u sebi tiho ili na glas. Vjerujem svom osjećaju. Mirno biram, jasno vodim. Otvaram se životu koji me podržava. Sa svakim udahom svjetlo u srcu se još više širi. Sa svakim izdahom sumnje i stari strahovi se rastvaraju. Ne zato jer si nerealna, nego zato jer imaš dokaze da si toliko puta do sada uspjela. I čak i onda kad se činilo kao da nisi ili kao da život nosi neke stvari koje ti nisu jasne, na kraju je ispalo da je i to bio uspjeh i da je jasnoća došla naknadno. Sada osjeti kako cijelo tvoje tijelo svijetli zlatnim sjajem. Nježna i istovremeno moćna energija te okružuje, kao da si u jednom balonu od zlata, topline, sigurnosti i snage. Taj balon je tvoja snaga. Potpuno si mirna, sigurna, topla. Opet